Pozdrav svim čitateljima i gledateljima portala Dnevno 2 ovdje ispred osnovne škole u Kočarinu. Evo, kao što vidite, Kočarin se uvelike priprema za 36. memorijalni, odnosno 36. malonogometni petrovdanski turnir. Tim povodom s nama u društvu Josip Kožu, ujedno predsjednik organizacijskog turnira ove godine u Kočarinu, koji će nam ukratko dati izjavu vezano i za same radove, a isto tako za očekivanja na ovom turniru kojeg mnogi nazivaju popularno i hercegovačka kutija šibica. Zahvaljujem gospodinu Ivankuću, posjetiteljima portala Dnevno 2, i zahvaljujem na dolasku i ujedno, evo, pozivani da i dalje prate naš najposjećeniji malonogometni turnir u Hercegovini. Kao što vidite, radovi su u tijeku. Ovo je sve u sklopu, znači, dana Kočarina manifestacije koja je pod nazivom Brijeških zvona, koja se održava svake godine 36 godina u tradiciji. Ove godine očekujemo preko 50 ekipa sa područja Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Crne Gore, Slovenije. Čak imamo jednu ekipu najavljenu kao iznenađenje ako se uspiju izorganizirati iz Mađarske. Kao što znate, zašto govorim iz Mađarske? Zato što je 98. ovdje bila reprezentacija Mađarske. Nagradni fond je 10.000 korporativnih maraka. Od toga imaju ekipe prvo, drugo, treće, četvrto mjesto u iznosima. 6.000 prvo mjesto, 2.500 drugo, treće, 1.400. Kao i pojedinačne nagrade za svakog igrača, vratara, strijelca i fair play. Kao i doprinosi i nagrade zakonce za svim onim ljudima dobrim koji su pomogli ovu manifestaciju svake godine i prijašnjih godina, a i koji će pomoći budući. Što se tiče samog turnira, turnir je dobra doba pripremljen. Što se tiče organizacijskog dijela, još nam sjedi neke stvari, sitne definiranje oko sportskog dvorišta i samog terena. Kao što vidite, tu je novi teren u najmodernijim standardima malog nogometa, u futsalovim pravilima. Tu je nova zaštitna mreža, tu će biti novi sadržaj koji se ne mogu vidjeti na nekim drugim standardnim turnirima, kao što je kapacitet i neke druge stvari. U sklopu samog turnira održavaju se još neke manifestacije koje spadaju pod dane Kočarina, kao što je Večer folklora, koja će se držati 15.6.2014. u 20-30 sati ovdje na prostoru osnovne škole Kočarin. I još neki brojni drugi sadržaj. Isti dan je Bikijada pod Braće Čupan, pa možemo isto kratko najaviti. Isti dan je Bikijada pod Braće Čupan, evo, već treća, nadamo se, dugoročna. Mi smo kao organizator potrudili se promovirati te naše domaće entuzijaste i pomoći im u dijelu formiranja i otvoriti ljudima, da kažem, javnost, da je to isto jedan vid sporta i da to treba pomoći. Evo, da se nadovežemo malo općenito na malonogometne turnire ovdje u Širokobriješkom kraju ove godine i inače posljednjih par godina, ponovno ima u jednom dobrom broju dosta jakih turnira s jakim nagradnim fondom. Međutim, Kočarin je ipak specifičan zbog te tradicije, zbog te dugovječnosti. Ove godine, recimo, manji nešto nagradni fond, odnosno prvo mjesto, nego na tim nekim drugim turnirima, da ih sada ne spominjemo. Ali, evo, kao što ste vi rekli, očekujete 50 ili više ekipa, samo po sebi govori koliko je taj turnir ovdje jak i popularan. Kao što vidite, nagradni fond je, evo, spomenut ću neke druge turnire, tu je neke. Znači, mi prvenstveno na Kočarinu, ja osobno na gradskog odbora, imam obavezu i viđenje da nagradni fond ne predstavlja ono mamaca publiku za gledanje. Kočarinski turnir je brend i postaće još veći brend na području Hercegovine šire. Zašto? Zato što je u vremenima prije nas, prije mog rođenja, osnovan, znači on je uspio se održati kod godine onog sustava, one bivše države, poraća i rata. Nije se prekidao ni kad je bilo najteže. Naša moralna dužnost i obaveza je da mi, oni mlađi naraštaji, koji se tada nismo rodili, da održimo tu tradiciju, jer imamo veliki kredit. Imamo 36 godina iza nas, znači to je jedan ogroman kapacitet. Mi imamo već brend,
i ne želimo se mi mjeriti po nagradnom fondu bilo čemu, bilo s kim drugim turnirima. Zašto? Zato što mi ne radimo promociju turnira na velikim gabaritima novčanih sredstava, bilo čemu drugom. Mi imamo brend koji prodajemo, a taj brend se zove tradicija. Zašto je petrovarski turnir za klasu ispod svih? Zato što mi imamo tradicionalnu posudu iz Ljubuškoga, iz Posušja, iz Gruda, čitavog širokog, čitave županije, čak i šire, iz Dalmacije. Zato što ljudi ovdje dolaze gledati mali nogomet koji privlači mnoštvo reprezentativaca i posebno neke druge pogleda. Što se tiče samoga turnira, mogu samo spomenuti, znači, u zadnji 3 godine sam u organizacijskom odboru, sam turnir, sva manifestacija danih učinjena protekla je iz jednog jedinog najmanjeg izgleda sa sigurnosti strane. A znamo da se igra na kraju kraja omoc. Znači, ovo je jedan imidž koji je izgrađen, sačuvan, naša je dužnost da ga ostavimo takvim kako je. I da naravno svim svojim resursima napravimo ono iznad svih drugih. Mi smo to ove godine napravili, kao što vidite, teren, novi, infrastruktura nova. Hoće li biti još neki, ne znam, za vremena, dogodine, za dogodine, za, evo, malo ove godine smo u nezgodnom terminu, dosta turnira, drugi ima svjetsko prvenstvo, znači dopunit ćemo se ove godine, svake godine napravimo neku inovaciju i ove godine će ta biti. Što se tiče dugoročno gledajući, svak onaj ko vodi turnir na Kučevinu, svak onaj ko je organizator, svaki mještani gospodarstveni, dužan je koliko može i šta može svojim savjetima, svojim prilozima pomoći da se ovo održi i nastavi. Jer je Kučevin ispred svih nas i iznad svih nas. Jasno, evo da vas pitam, kako je vezano za prošlogodišnji turnir, sjećamo se, turnir je osvojila ekipa Marina, široki rijek, sastavljena mahom od igrača hrvatske malonogometne reprezentacije. Mnogi se pitaju hoće li oni ove godine doći, hoće li ta momčad nastupiti. Evo, ekskluzivno, znači, evo, do dnevno oba mogu potvrditi sa sigurnošću da ekipa Marine u kompletnom sastavu hrvatske reprezentacije da nabrajam, znači dalje Bogdanovića i sve druge, znači dolazi u kompletnom sastavu na Kočevin i tražiš ono što su rijetki napravili na Kočevinu, a najteže je obraniti nastav. Znači, pored samo Marine, da ne promovaram druge, znači, tu su reprezentacije Slovenije, Crne Gore, Srbije, Republike Srpske, dijelova neki, znači, Dalmacije, za koje do sad nismo imali neki interes prevelik, znači, iz Dubrovnika. I te tako, znači, što se tiče samo ekipa, mi nemamo ni jedne godine problema. Evo, lani smo imali 42 ekipe, ove godine očekujemo preko 50. Ovim putem, evo, pozivam sve posjetitelje dnevno oba da pogledaju, da dođu, da uživaju u vrelim sigurno neće ljetnim ljudima. Ništa, još jedno vam hvala i puno sreće u organizaciji vođenju 36. petrovarskog malonogometnog turnira ovdje u Kučevinu. Hvala i vam.